Poštovani slušatelji, dobrodošli u Zvukopis. I došli smo do zadnjeg dana ove godine. Prošle godine sam snimio isto oproštajni zvukopis za prošlu godinu, pa to činim i ove. U ovoj sam godini snimio 13 zvukopisa, više ili manje uspješnih, i mislim to raditi i iduće godine. Nadam se ipak u većem broju. Međutim, za kraj vam želim ispričati ono što sam pokušao napraviti kao krunski svršetak ove godine. Postoji Zavod za eksperimentalni zvuk koji organizira izložbu zvuka. Zvuk je eksperimentalne prirode, znači da se može svirati po žicama, loncima i po svemu onom valjda što mašta može dohvatiti. Ja se ne razumijem u sviranje, ali sam mislio da mogu ponuditi nešto što ću obraditi na računalu. Pa sam tako dobio ideju da obradim glasovne poruke koje sam dobio na WhatsAppu na način da zvuče kao nekakva melodija. Imao sam na umu napraviti 10 melodija, odnosno nazvao sam ih 10 elegija. Poslao sam 2 datoteke prilikom prijave, ali sam dobio odgovor da u mojoj glazbi fali više slojnosti. Mislio sam da ću čak uspjeti, odnosno da ću biti primljen, jer je postojala kategorija i za manje poznate ili uopće nepoznate, nazovi umjetnike. Ali dobro, možda netko s ovog kanala tko me sluša pokuša nešto napraviti, tko se zaista bavi muzikom. Ja znam barem jednu osobu koja bi mogla uroniti u eksperimentalne vode. E sad, da moj rad ne ostane nepoznat, ja vas neću poštedjeti jedne svoje elegije, tek toliko da čujete kako je to trebalo zvučati. A prije nego što to čujete, želim vam sretnu novu godinu, budite zdravi, veseli i debeli.